kilograma. Drugo mjesto Ivana Krajina. Prvo mjesto Linda Krajina. Treće mjesto Mateo Smogor. Treće mjesto Borna Klovića. Drugo mjesto Frane Anižić. Prvo mjesto Toma Đuršić. Premijerom sljedeća borba Buzov Ante, Branković Martin, u pripremi Mušura Petar, Matić Filip. Drugo mjesto David Komšić. Prvo mjesto Mikael Radić. Prvo mjesto Leo Nikolić. Prvo mjesto Leo Nikolić.
senior minus 67 kg. Ivan Božošić, treće mjesto.